Ja mislim da će i ova naša pjesma i ovaj dekor za ovu pjesmu koju su evo Senke pored mene plesale ovdje ostaviti jedan utisak za mlađa pokoljena, jer Daniel je to sve zabilježio. Nekada će ovi mlađi sebe gledat pa pitaće jesmo ovo, ko je ovo, jesmo mi ovo? A znači da im želim duboku starost. Zdrav živ bili svi.